Stojiću. Gospodine Praljak. 10 minutes. 10 minuta. Dobar dan, časni sudak. Prošle 2016. godine Njemačko ministarstvo unutarnjih poslova registriralo je 3700 napada, uključujući paleže, na izbjeglice koje je ta država primila. U prosjeku 10 napada dnevno. Desetine snažnih i moćnih državnih i društvenih atributa te velike, demokratske, civilizirane, bogate i pravno uređene zemlje nisu to uspjele spriječiti. Socijalnim psiholozima i sociolozima ti su događaji predvidivi. Predvidljivost broja je teži posao, predvidljivost pojedinačnog slučaja kada, gdje, tko nije moguća. Broj počinitelja tih kaznenih dijela koji su otkriveni neznatan je. Uragan Katrin u New Orleansu potakao i proizveo je ukupno 1700 kriminalnih dijela, stotine ubojstava, stotine silovanja i ostalih pljački. Moćni atributi, moćne Amerike nisu to uspjeli spriječiti, pronalaženje počinitelja neznatno. Društvene znanosti znaju i tvrde da i mali poremećaji društvene strukture mogu potaknuti veći broj pojedinaca na kriminalno ponašanje. 1992. godine u Bosni i Hercegovini u nekoliko dana nakon srpske agresije slomila se i urušila cjelokupna struktura države. Kolabirale su sve društvene funkcije i svi atributi. Nastupilo je stanje singularnosti. U takvim prilikama može se djelovati na dva načina. Pokušati i uvijek iznova pokušavati rekonstruirati normalne oblike vlasti i život zajednice. To je težak posao, neizvjestan i spor. Broj mrtvih, ranjenih, prognanih, izbjeglih, neuspjeh mirovnih konferencija, izdaja muslimanske politike, agresija armije BiH na Hrvate, trajanje rata, bitno obezvrjeđuju te napore i ruše postignuto. B. Djelovanje pojedinačnim primjerom. Za sebe tvrdim da sam djelovao tako da i iz današnje perspektive, nakon 13 godina, ne znam što bih promijenio. Problem je što takovo djelovanje u kaosu ima mali prostorni i vremenski doseg. Metodološka pogreška koju nazivamo krivim pretpostavkama ili pogrešnim premisama opća je pojava zapadne političke i društvene elite. Isto je bilo i u ovom procesu. A izjednačavanje pojmova željeti i htjeti s pojmom moći neshvatljiva je pogreška. Otkud toliki ratovi s takvim posljedicama, ako ih nitko neće i ne želi? Zašto je moć tako slaba? Stupanj efikasnosti onoga što u NATO savezu nazivaju Command, Control, Communication moguće je primijeniti na HVO samo ako se izjednači sadržaj pojmova vojska zapadnih zemalja i HVO.
sadržaj tih pojmova suviše se razlikuje u svim elementima. Krive premise onemogućavaju razumijevanje i ne vode istini. Agresija Bosne i Hercegovine na frontu dužem od 200 km sa snagama 3,5 korpusa. Snaga i trajnost njihovih napada na HVO u vrijeme mog zapovjedanja dovela je i mene i vojnike kojima sam zapovjedao do ruba mentalne i fizičke iscrpljenosti. U takvim slučajevima zapovjedanje iz neke generalske sobe nije moguće. 20 sati dnevno morate biti na terenu s vojnicima, zapovjedati, bodriti i boriti se s njima. Neizdrživu frustriranost vojnika proizvodila je i činjenica da ih je napao saveznik i da sve čime ih napada dobili su od Hrvata. Da li je znanstveno predvidivo da će pojedinci počiniti zločin? Da. A kada, gdje i tko nije predvidivo. U proljeće 1992. godine redovito i kasnije svi su vojnici HVO-a bili upoznati s pravima ratovanja. To je rađeno u suradnji sa Međunarodnim crvenim križom. Što smo mogli, a da se ovo sve izbjegne? Kao što je rekao dr. Prlić, mogli smo otići. Mogli smo se predati armiji Bosne i Hercegovine i vojsci Republike Srpske. Mogli smo pobjeći u Hrvatsku, ali to ne bi smiječilo količinu zločina. Kada se zapadne alijanse bore protiv vojnika Islamske države, onda su redom nužne kolateralne štete koje se i događaju. Ako ne želite kolateralne žrtve, nemojte ih napadati. To je alternativa. I za kraj. U Mostaru armija Bosne i Hercegovine napadala HVO, a ne obratno. Moje sudjelovanje i činjenje u ratnim događajima sažeo sam u Arhimed Praljkov zakon, malo pompozno nazvan. Taj zakon pročitao sam raspravnom vijeću 4.5.2009. godine i nalazi se na stranicama zapisnika 39481 i 39482 sudskog zapisnika. Ustrajem u tvrdnji da je zakon istinit. Ako na kraju časni suci zaključe da sam kriv, ne tražim olakotne okolnosti. Moja savjest je čista.